Evo nas, Luka bar, ovdje možete vidjeti ispred veliki trajekt, ovo je trajekt bar Barija, ovdje već ovako marina i s ove strane, ovo je jedan inače veliki parking, sa ove desne strane je šetalište, s ove leve strane kao što vidite mala marina sa brodićima i ovaj veliki trajekt, evo vidite parking, parking mislim da košta euro na sat. I dosta je veliki. Evo je plaža gradska. Plaža bar. Gradska plaža. Šetalište odmah pored. Tu su palme. Zelenilo, lepo urađeno šetalište. Ovdje imamo plažu isto malo na gore. Kad se ide, dan je bio onako oblačan, nije bilo hladno, ali je bilo oblačno, pa nije bilo puno kupača. Druga polovina septembra. Čisto more, nema mnogo ljudi. Iako ja ove gradske plaže izbjegavam, pošto u većini slučajeva otpadne vode završavaju u moru. Tako da uvijek biram plaže van gradova, van naseljenih mjesta. I ovdje možete vidjeti što se nudi od ekskurzija i mapu Boko Kotorskog zaliva. Evo ovdje su ekskurzije, rafting Tara, Tirana, Kanjoni, Žabljak. Žabljak je prelep. Dubrovnik, bio sam na toj ekskurziji u Dubrovniku pre 10 godina. I mogu reći da je lepo vidjeti, taj grad je zaista fantastičan. Stari grad Dubrovnik. Ovdje imate i kafića da sedete da popijete kafu, čaj, da se osvežite. Evo ponovo možete vidjeti trajekt bar Bari iz drugog ugla. Parking prilično prazan. Doduše pun je u sezoni, onda je problem naći parking mjesto. Toliko što se tiče Luke bar.